U ovim trenucima nedoznačajno je poboljšana situacija na svim ugroženim područjima u Bosni i Hercegovini. Ono što je značajno reći jeste da su stanovnici zavijanih dijelova Han pjeska u popodnevnim satima dobili električnu energiju i vodu, čime se situacija značajno normalizovala. Još uvijek je teško stanje na području opštine Kladanj, ali i Olova, a isto tako neizvjesno je i kako će se dalje odvijati situacija kada je u pitanju stanovništvo u ruralnim područjima oko Srebrenice, s obzirom na to da su temperature izuzetno niske, ali su u svakom slučaju prognoze meteorologa optimistične, barem kada su u pitanju nove snježne padavine. Naš gost je Sabahudin Spahović iz Federalne uprave civilne zaštite. Gospodine Spahoviću, gdje je trenutno najteža situacija i šta zapravo Federalna uprava civilne zaštite može preduzeti? A trenutno je najteža situacija u općini Kladanj gdje je proglašeno stanje elementarne nepogode. Kao što ste i rekli, u općini Olovo i u općini Han pjesak je također kritično, međutim stanje se normalizuje polako. Djelatnici komunalnih preduzeća su na terenu, nastoje raščistiti puteve, probiti se do najudaljenijih sela, a također osluškujemo i situaciju općini Srebrenica i Žepa, gdje također imamo pojedine dijelove općina odsječene od grada i čekamo odgovore lokalnih vlasti da vidimo kako će oni uspjeti, na koji način će se izboriti, i u tom pogledu će djelovati Federalna uprava civilne zaštite. Mi preko putem našeg operativnog centra svakodnevno pratimo situaciju na terenu i nastavimo djelovati. Mi smo cijelo vrijeme u pripravnosti 24 sata, tako da u svakom momentu možemo izaći na teren. Ono što je posebno u ovom dijelu godine jeste svakako da veliki broj planinara i drugih osoba zapravo ne prati preporuke meteorologa, ne prati vremenske uslove i vrlo često se nađe na nepristupačnim terenima gdje ostaju odsječeni od, da tako kažem, civilizacije. Šta treba napomenuti ovom prilikom, kome se mogu obratiti, koje su zapravo vaše napomene za sve one koji bi eventualno otišli u takva područja? A savjet svima onima koji misle u ovakvim vremenskim uslovima otići na planinu, razonoditi se na neki način, da se posavjetuju sa lokalnim planinarskim društvima, jer oni najbolje znaju kakva je situacija na lokalnim planinama, i naravno da na put ne kreću bez kvalitetne, adekvatne opreme, jer to će samim tim će ugroziti svoj život i živote spasavalaca koji budu morali doći po njih. Zato savjet svima da se dobro informišu prije samog polaska na put. Gospodine Spahoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. I još za kraj dodajmo informaciju da su prognoze meteorologa optimistične, barem kada je u pitanju naredna sedmica. Manje će padavina biti naročito snježni, a meteorolozi najavljuju i nešto visočije temperature. Toliko za ovo javljanje. Nedo.